Hrvatska obiluje ljekovitim biljem. Naša sikavica, na primjer, jedina je biljka na svijetu koja obnavlja hepatocite, stanice bitne za pravilan rad djetre. Matičnjak proizvodi 10 vrsta hladno prešanih ulja i desetak vrsta funkcionalnih medova. U našem FitZona centru svakom je dostupno besplatno savjetovanje, te iz široke ponude provjerenih preparata nudimo najbolje. Stalni korisnici naših proizvoda naglašavaju kako im se poboljšala kvaliteta života i energetski nivou. Poštovanje i dobrodošli u još jedan Art Cafe. Čas mi je zadovoljstvo. Večeras imamo iznimnog jednog gosta. Masimo, dobrodošli. Hvala. Hvala lijepo. Uh, u ovo novo normalno, tako zvano, koje nam je kao postalo normalno, uh, kako se to reflektiralo na vas, na vaš život, na, na neko resetiranje, na organizaciju i tako dalje? Pa ja inače uh, moram reći da, da se moj život nije previše promijenio. Uh -huh. ja inače živim jedan vrlo uh, reklo bi se prema javnosti vrlo zatvoreni život uh -huh. mm, mnoge stvari u, iz domene svoga posla prepuštam drugima upravo zato da bih stigao živjeti i uživati sa svojom obitelji uh -huh. uh, suprugo i ja smo momentalno u kordunskoj jer rješavamo ovaj renoviramo stan uh, na vrapču Uh, imamo našu Čer Mirnu koja ima 28 godina, koja je magistra ovaj novinarstva, završila je na političkim. Uh, imamo velikoga boksera, uh -huh. Manga, koji ima 9,5 godina, skoro 10, a i dalje je vrlo, vrlo balav kao što su to svi bokseri. Naravno, da. bebica za Tako da, da ovaj, živim doma kao i inače. Uh -huh šetam sa psom, šetam sa svojom suprugom, sa, sa čeri. Međutim, uh, ono što mi fali, uh, fale mi probe, da. fale mi zagrljaj sa, sa dragim ljudima mm -hmm. koji ne moraju isključivo biti obitelj. Ne? Mm -hmm. Jer moj band jeste proširena obitelj. Da. I, nismo I nismo svi isti u bandu. I nismo svi isti ljudi u bandu. Mm -hmm. Neko na, na malo paranoični način sve skupa prihvaća neko dosta ležerno sve to skupa prihvaća. Ali ono što me pogađa je što praktički kada čovjek malo pogleda sve može polako već podsjećati na jedan armagedon na svjetskom nivou. Da. Negdje smo mi, čini mi se, između otkrića nafte i otkrića motora sa unutrašnjim izgaranjem negdje smo mi tu zeznuli. Ja mislim, cijelu stvar, klima je sve nemilosrdnija, uh -huh. virusi su sve nemilosrdniji. I globalno su se stvari generalno U globalnom generalno smislu, ljudi čitaju samo naslove, da. ne zanima ih sadržaj. I suština. To, to je ono što me strašno ovaj, smeta kod pogotovo današnjeg društva, uh -huh. jedna velika, velika površnost, uh -huh. jedno veliko, jedna velika nepismenost, uh -huh. jedno veliko neznanje uh -huh. opće, ajmo reći, jedno, jedno opće znanje jako, jako fali uh -huh. i mladosti, a Boga mi i, i zrelim ljudima koji pa, su za mene... I pad kriterija vrijednosti, ono, generalno. Apsolutno, mislim, da. Mi, mi dopuštamo uh, pornografskoj umjetnosti da postane mainstream. Uh -huh. Ja nemam ništa protiv toga, da. neka samo to bude tako, Uh -huh. Samo dok meni dozvoljavaju da imam moj mali krug velikih ljudi. Uh -huh. samo, samo to da imam. Neki gjer, svoj space. Moram reći, ja točno znam kome se obraćam. Uh -huh. Ja nisam neko ko kao baca nešto, pa kao strelicu, pa kao gdje će ona Patilja, pogoditi. Da. Uh -huh. Ja se obraćam točno 1,38% hrvatskog pučanstva. I to mi je dovoljno. To je deset tisuća ljudi u velikoj dvorani doma sportova. Mm -hmm. Ali, kod mene je dobro što nema slučajnih posjetitelja. Ti ljudi točno znaju zašto dolaze na moj koncert. Mm -hmm. Tako da, imam jednu sreću da sam stvorio jedan, jedan predivan tim mm -hmm. kome skidam kapu u svakom slučaju, mm -hmm. koji poštujem od akvarijusa, preko mog benda, preko mojih asistenata. Mm -hmm. To je... Ovako, čini mi se da ako ljudima daš poštovanje, dobit ćeš, dobit ćeš to nazad. Kao feedback, da. Absolutno. Uh, da li vas je zahvatila psihoza koja vlada? O, da. Uh, I pogotovo nakon drugog potresa. Uh -huh. Pogotovo nakon drugog potresa se dogodio jedan miks velikog straha od... Uh, ponašao sam se slično kao u Zadru kada su pucali. Dakle, žena mi je bila u Zadru trudna, već su protuavionskim mecima gađali sa, sa mm -hmm. ovaj, bilog briga po Zadru. Ne? Tako da je fijukalo je i, i kada metak prolazi zrakom, to nije kao u filmu. Mm -hmm. Puno, puno zlokobniji je taj zvuk. I nisam ga htio niti, nikada ovaj, imitirati, niti reproducirati u studiju previše mi je i urezan u, u, u mozak, još samo fali da ga proizvodim zvučno, da se time krenem igrati. De, de. Preloše se to de, de, Ali de, hoću prebolno. reći, podsjetilo me, tada sam se bacio na svoju suprugu i rekao, si... ako pogodi neka mene zgađa, da, ali revno. ona je bila trudna, to su podsjesni, po, podsjesni ovaj momenti, podsjesne reakcije. To nije nikakva hrabrost, nego jednostavno jedan strah za drugoga mm -hmm. koji je slabiji od tebe tako sam se ponašao i sada pri ovom drugom potresu a onda te obuhvati jedna velika velika tuga kada ti otkriju taj siromašni narod koji tamo živi kojima je oduzeta i ta ono da. raspadnuta cigla koja je jedva stajala da, da. I to im je oduzeto. A onda shvatiš da je još zapravo tebi dobro u komparaciji sa tim svim. Ja, pa meni je kao u raju u da. komparaciji sa time. Mm -hmm. Međutim, u emotivnom smislu itekako me gađa. Mm -hmm. Mm -hmm. Itekako. Vaše kolege sa estrade, ono svakodnevno zapravo čitamo, osluškujemo neki vapaj gdje doista ljudi su jako, jako zabrinuti jer ova situacija nerada i neaktiviranja traje dugo i predugo zapravo i ljudima su i ugrožene egzistencije i pitanje neizvjesnosti i kad će se stvari pokrenuti i kako će preživjeti i tako dalje. U tom smislu vi nemate tu količinu zabrinutosti jer ste vi ipak kroz ovaj period bili aktivni, imali ste neke koncerte, sad ste napravili sjajan koncert nedavno koji je išao i preko streaminga, prema tome ne uklapate se u to u veliku masu vaših kolega, li tako? Pa, gledajte o čemu se radi. Ja se volim pohvaliti time da ja radim sa stvarno fantastičnim glazbenicima. Uh -huh. Kada radiš sa fantastičnim glazbenicima, onda i drugi ljudi priželjkuju imati komadić njihovog talenta uh -huh. što ja apsolutno odobravam ne? E, da, li, da li Džiboniju treba pešut ili sveto na basu uh -huh. e, da li mu treba boris popov ili ni treba boris popov na nekoj turneji i tako dalje ja nemam nikakav problem sa time tako da e, ovako mogu reći ovo svakome iz svoga benda sam rekao ako ikome od vas bilo što zatreba i u financijskom smislu, mm -hmm. bez ikakvog, ovaj, bez ikakve zadrške. Nazovite me i ja sam tu za vas. Jer ne bi bilo dobro i to, to, to ne bih podnio da krene priča po Zagrebu da nek, netko od mojih ljudi ima problem, a da ja nisam bio tu za, za svog čovjeka. Mm -hmm. I što se događa nakon toga? Do sada me nitko od mojih glazbenika nije zvao da mi kaže Max, treba mi to, to i to. Mm -hmm. Imao sam onaj uvod koliko su dobri upravo radi toga, jer oni su radili dosta, dosta poslova. Tako da nešto se dalo tu akumulirati. Plus smo imali deset koncerata točno ovo ljeto, mm -hmm. dakle sa jednim Beogradom. Ja ne znam uopće kako smo ušli u Beograd. To da. je ta posebna priča. Išli mm -hmm. smo preko Bosne. To, to je strašno. To je jedna posebna priča kako smo uopće došli, ali znali smo da idemo zadnji put. Da, mm -hmm. da ćemo sad odsirati na, na teniskim terenima na Kalemegdanu koncert koncerti da to je bio koji još, datum? još dugo toga neće biti. Ja mislim da je to bio početak devetoga mjeseca. Mm -hmm. Negdje deseti ili jedanesti deveti. Mm -hmm. Nakon toga, povratkom u Hrvatsku, trebali smo imati još početkom listopada koncert ispred uh, u zaprešiću ispred jelačićevog dvorca mm -hmm. međutim to se nije održalo i od tada nije bilo apsolutno ništa doli taj jedan koncert u Lisinskom, ali taj jedan koncert se nije radio zato da nam se pomogne nešto nama glazbenicima da si pomognemo u financijskom smislu nego da jednostavno ne atrofiramo da da imamo neku probu za da, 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 da se u spremimo da, mm -hmm. da razmišljamo o tome mm -hmm. nikad neću zaboraviti kolika euforija se dogodila u akvarijusu kada smo kašljević i ja i saša javili da bi ja radio taj lisinski bez obzira koliko ljudi bude bilo u dvorani da. Mm -hmm. sve se činilo da mi taj koncert ne napravimo mm -hmm. najprije nam se dozvolilo 900 ljudi pa smo onda rekli ne ipak ipak petsto a onda su rekli, ne, ipak 250 i to sa vašom ekipom. Uh -huh. A nas je bilo 50. Uh -huh. Što ćeš ti sa 200 prodatih ulaznica napraviti? Apsolutno ništa, pogotovo ako imaš ljestvicu produkcijsku tako visoko dignutu da ti jedan klif radi projekcije, da jedan radočaj donosi posebne ovaj, baseve ili tko je već donio. Da sve radimo na vrhunskom nivou, tako da ali nekako smo uspjeli, jer neki od tih ljudi koji su bili najskuplji, uh -huh. rekli su, Max, ja bi ovo poklonio. Ja bi poklonio, ja bi danas radio for free. Uh -huh. I zato smo uspjeli napraviti taj koncert. Inače, da je svako od tih ljudi rekao svoj uobičajni honorar, ma kako? To bi ne. bilo nemoguće, Mate. da. Uh -huh. Što ste naučili s tog koncerta, recimo, za, za buduće? o, jako, jako puno <laughs> na sam naučio iz tog koncerta Aha. i mislim da sam u velikoj prednosti pred mnogim mojim kolegama. Jer se nisu suočili, nisu se suočili sa sa takvim problemima. Uh -huh. Kao prvo sam otkrio u Unimediji jedan, jedan tim ljudi sa kojima sam profunkcionirao na prvu. Uh -huh. A to mi se nikada u mom glazbenom životu nije dogodilo. Ja sam 1983. godine izdao svoj prvi album, dakle glazbom se bavim 40 godina, od kad da. sam stigao u Zagreb. Tako da, e, uvijek se kuburilo sa dogovorima, sa kamermanima. E, ja bi uvijek napravio neki kakti storyboard. Mm -hmm. Ova pjesma počinje od moje konference, a onda Bubanj otvara pjesmu i tako dalje. Ja, ja volim raditi... Te neke oprke ljudima na taj način, ljudima, na taj da. način pomoći mm -hmm. ljudima da bolje odrade svoj posao. Ali ova ekipa je stvarno slijedila ono što sam im rekao, mm -hmm. plus su to interpolirali u svoj talent. I oni su talentirani i oni su imali ideja kako da to predstave, mm -hmm. tako da sam ja preponosan tim konceptom. Međutim, naučio sam strašno puno o tome kako se trebaju prodavati online ulaznice. Ali ja to ne smijem sada reći, jer je <laughs> naravno, bi otkrio, <laughs> otkrio jednu, jednu, jednu tajnicu koju držim za sebe, mm -hmm. jer online prodaja u svjetskim okvirima zahtjeva nešto drugo, a ne samo izgledati dobro na bini i imati dobar light i, mm -hmm. i, i, i dobre projekcije. Mm -hmm još nekih elemenata tu fali da bi te bi karte kupovali i kinezi i japanci i Uzbekistanci i rusi i tako dalje i tako Naravno, dalje da. jer zašto ne iskoristiti moć, globalni svijet tako je, jasno? Dakle, da. cijelo to globalno tržište nadam se da, da onako sam dosta toga naučio i jedva čekam sljedeći jedva čekam sljedeći mm -hmm. koncert će pokazati jesmo li dovoljno naučili. Mm. Masimo, u kojoj ste sad nekoj svoje onako kreativnoj fazi? Ili čak životnoj? Ili čak uh, fazi zrelosti? Ja sam najsretniji čovjek na svijetu danas. Mm -hmm. Zbog čega? Zato jer sam, uh, recimo kada pogledam bili svoje spotove ili svoje intervjue pročitam kada sam bio mlađi i tako dalje, vidim jedno nezrelo dijete koji ne zna previše toga, uh -huh. a hini ni da zna, uh -huh. jer kao, je to da fura ja se, da ja je to kao, ja si, da, da, ja da, sam da, isfuran, da kao, kao, ja, cool, kao ja, cool. to, ja sam cool. Ma nek, nisam kužio uh -huh. ništa, nisam ništa pročitao kako treba, uh -huh. nisam ikakvo životno iskustvo imao, niti sam imao podršku oko sebe. Uh -huh. Ja nisam rastao u uvjetima jedne regulirane, uh, divne, intelektualne obitelji u kojoj je rasla moja moja supruga. Uh -huh. Tako da, dolaskom moje supruge u, moje, u moj svijet, ja sam krenuo kao osoba napredovati. Uh -huh. Ja se puno više sviđam sebi na ekranu danas uh -huh. nego kad se vidim prije 20 godina. Ja, neka, ja kažem, da, vidi se da sam mlađi, da. ali se vidi i neizgrađenost. Uh -huh. Vidi se neizgrađena osoba. Uh -huh. Uh -huh. Danas, kada sebe pogledam, Smatram se jednom osobom koja se izgradila, uh -huh. koja apsolutno ne mislim da znam puno. Mislim da vrlo malo znam, uh -huh. ali znati da znaš malo već je jako, jako puno. Apsolutno. E. I spremnost da želiš učiti i dalje se zrijevati. I... Da, apsolutno. Da. Toliko toga želim naučiti, ali uh -huh. htio, htio sam reći i ovo. I to smo pričali prije nego što smo krenuli razgovarati. Ja se ne mogu, ljudi mi kažu, zašto se ti osobno ne posvetiš svom Facebooku? Mm -hmm. Zašto osobno ne vodiš svoj Instagram? Zašto ne komponiraš više? Pa kad bi ja sve to radio, pa gdje, da, nema, naravno, tada nema nemoguće, vremena za absolutely. obitelj, nema vremena za psa. Mm -hmm. Ja bi bio jedan workaholic koji jedva vidi obitelj i najvjerojatnije brak kao takav ne bi dobro funkcionirao. Uh -huh. Tako da sam odlučio u jednom trenutku reći što ja to najbolje radim. U studiju, dokazano što najbolje radim. Uh -huh. Odličan sam gitarist, dobro ja to otpjevam, a i velika sam pomoć u aranžmanima i produkciji. Uh -huh. Dovoljno. Uh -huh. Dovoljno. Sve ja komponiram, ali to komponiram u samoodbrani. Uh -huh. Jednostavno, to je Arsen znao govoriti. Jer je to je jednostavno moja potreba, ali ja ne guram nigdje svoje pjesme, ne želim se zamarati time, kao što se ni Sinatra nije zamarao. Kao što se Prisli nije zamarao. Ne? Uh -huh. Prisli nije vraga, nije, ništa nije napisao. On je, on je samo imao tako zeznute ugovore sa ljudima, da ono, očiš li da ti ja pjevam pjesmu, ja sam onda 50% autor tvoje pjesme. Uh -huh. I budi sretan. I valjda su ljudi i bili sretni, ali da. I will always love you, uh -huh. koju je napisala Dolly Parton, da. ona nije htjela na to pristati. Uh -huh. Ona je rekla, Elvis, faca si, ali ja ovu pjesmu ne dam. Uh -huh. I čuvala ju je za Whitney Houston, Houston koja da. ju je potpisala pošteno. Tako da, zadovoljan sam nekako, moram reći sa uh -huh. svojim životom sada, uh, Trenutačnom izgrađenošću dosad. Uh -huh. Nadam se da ću još puno učiti. Uh -huh. Ali ono što me smeta je da iz dana u dan vidim da se stvari neće tek tako vratiti u normalno da. I da, i pa da će biti Zagrjeći. Da će zagrljaj biti tabu dugo. Uh -huh. Uh -huh. I to će nas mijenjati kao ljude i komunal. To će nas apsolutno mijenjati. Pa, da, zamislite djecu, uh -huh. da, zamislite, ja se sjećam kada sam pao, jednom sam imao jednu nesreću, penjao sam se na jedan napušteni kamenolom. Kao Klinac. Kao klinac, i pao sam sa preko deset metara visine. Gdje je bilo I, to? U raši baš. U, raši. U, u Istri i u raši kada se putuje prema Puli sigurno ste vidjeli nekoliko tih kao zagriza u brdo, tu su Italijani probavali vidjeti jel ima dobro kamena i mramora. Ne? Uh -huh. Pa bi ono ušli malo u brdo, ne? Uh -huh. vidjeli tu se ne isplati pa sljedeće. Uh -huh. i tako je to stajalo i mi smo se klinci voljeli penjati po tim ravnim plohama ne uh -huh. i ja sam jednom pao kako sam pao tako sam se dosta polomio i ostao sam dva i pol mjeseca doma dakle gips vamo gips tamo i tako dalje vrlo vrlo polomljen zašto to pričam zato jer sam izgubio naviku učenja uh -huh izgubio sam naviku odlaska u školu. Prešao sam u geliptere lagano. Prešao uh -huh. sam u huligančiće. Uh -huh. Promijenio sam društvo. Škola je bila bljak. To uh -huh. sam zaboravio. Onda sam slomio desnu ruku vrlo snažno. Ne? Uh -huh. Onda kad, je, kad, sam, kad sam opet kretao u školu, onda sam se pravio da me ruka jako, jako boli. To... Kao... Da. Da. E, ne mogu ni pisati. Uh -huh. ja, da. Dakle ako ne mogu pisat, ne mogu ni učit kako treba, pa su mi gledali kroz spor, mislim strašno, uh -huh. strašno. Uh -huh. Upravo to se događa današnjoj djeci. Oni će izgubiti naviku odlaska u školu, da. oni će izgubiti e, pogled na autoritet koji su imali prije. Bit će mnogi koji će nakon 6-7 mjeseci što nisu išli u školu, doći u školu i reći profesoru, ma dajte, molim vas, ili daj, molim te, ko si ti da ti meni govoriš. Mm -hmm. Jer jednostavno, ako nešto ne radiš neko vrijeme, gubiš momentum. Naravno. Više nema akceleracije. I zahrđaš. I, I zahrđaš i staješ. Mm -hmm. A, Masimo, sad ćemo stati. U prvom dijelu, što ne gledatelji, sad ćemo pogledati blok propagandnih poruka. Ujedno vas podsjećam da Art Cafe možete pratiti na društvenim mrežama, na Facebooku, Instagramu i naravno sve naše emisije na Art Cafe kanalu YouTube'a. Idemo na propagandni blok i vraćamo se vas. sam brenda Matičnjak koji osigurava biljne pripravke u čistom nepatvorenom obliku. Naši fitoterapeutski favoriti su crni kim, sikavica, piskavica, slatki pelin. Naše proizvode možete pronaći u ljekarnama, trgovinama zdrave hrane ili na web shopu. Koji je pripravak za vas najbolji i kako ga koristiti, provjerite u našem savjetovalištu Fitzona centru u Zagrebu, Krančevićeva 30. Savjetujemo vas utorkom, srijedom i četvrtkom. Dođite, da vam otkrijemo prave mogućnosti fitoterapije. Masimo, postoje li dani sati ili trenuci kad postanete nostalgični recimo iz nekog razloga za nekim periodom recimo 19-ih za kojim sve više ljudi danas uzdiše i misli kako je to bilo pravo vrijeme ja, ja mislim da je današnji standard daleko daleko uh -huh. veći da današnji izbor je daleko daleko veći što ne mora značiti da je i bolje da kada je prevelik izbor tada se gubiš u tom ogromnom izboru i ne odlučuju se za ništa kao da uđeš u ogromni samo ti supermarket. se zamuti samo uh -huh. ti se zamuti vrlo često znam otići na internet sa točnom idejom što želim doznati ali distrakcija ja krene i nakon par sati već mi suze idu od gledanja u ekran Shvaćam da sam zaboravio zašto sam uopće krenuo na internet. Mm -hmm. Ali moram napomenuti jednu činjenicu. Jako dobre pjesme su se radile u osamdesetima. Mm -hmm. I to dokazuje upravo činjenica da su te pjesme izdržale test vremena. Mm -hmm. One su i danas kad čuješ animatore, mm -hmm. haustore, kazalište, astru, film. Da šta hoćeš, iz da. Beograda, EKV, Šarlo, Idoli, i, i, Orgazam, e, što god, dakle, ti osjećaš jedan strahoviti kreativni naboj da. tih godina. scena je bila užasna Ja se sjećam jednoga, Neil se zvao Amerikanac koji je studirao kroatistiku ovdje, mm -hmm. koji je toliko bio oduševljen Zagrebom da je svoje prijatelje iz Amsterdama pa neke iz Londona, uh -huh. pa neke iz New Yorka. Uh -huh. Ljudi bi iz New Yorka došli u petak i vraćali se u New York utorak ili ponedjeljak, jer bi došli dobro se provesti u Zagreb. Uh -huh. Ja sam imao intervju sa John Peelom, znaš ko je John Peel? Da. Dakle, jedan od najvećih radijskih DJ-a uh -huh. Engleske toga doba. On je gledao grupu Dorian Gray u Lapidariju. I kakve su bile impresije? Ma predivne su bile impresije, mm -hmm. takve da mi je čovjek poslao hlače, ja sam ti u Bovijevske, one Gatsby hlače, mm -hmm. visoke jako, aha, do, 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 do plexusa, široke jako, koje se dole skupljaju na usko, ne? Mm -hmm. Onako malo kit Creole, mm -hmm. čak malo do karikature. I to, kako to dobiti tu, kako to nekome objasniti ali sam dobio od njega paket iz Engleske koji je stigao mm -hmm. na moju adresu nakon mm -hmm. par mjeseci sa tim hlačama, a ja baš za par dana snimam spot sjaj u tami. Tako da se tako... Stvari poklopilo. Pa ja sam nosio te hlače dok se nisu potpuno istrošile uh -huh. od izra. Dakle... Mislite li inače da se u životu stvari moraju poklopiti i da, sa, da za neke stvari baš mora biti vrijeme? stvari se mogu poklopiti, uh -huh. ali to moramo zaslužiti. Uh -huh. Ja tu ne govorim o vjeri, ne govorim o, o bilo kakvom ubjeđenju. Uh -huh. ja samo govorim o univerzalnom balansu stvari. Ja sam uvjerenja da ako ukradem, da će mi se nešto loše dogoditi. Uh -huh. Ako nekoga duboko uvrijedim, da sam jako pogriješio i da se moram ispričati, inače balans će se kad tad dogoditi. Da. Čini mi se da smo u to vrijeme kada nije bilo, dakle, djevojke su se smijale frajerima koji bi ovako mahali ključevima sportskih automobila ispred Kavkaza i iz Večke. da Djevojke su, to su bili ridikuli tada. Naravno, da. Popularan je bio čovjek, uopće nije bilo popularan bitno. je čovjek koji ide sa sidartom Mm -hmm. ispod Pazuha da. ili Froma ima ili da, Hegela da, ne, da, to da. je bilo i čita pop... Star Nini, tako, dalje. tako je, čitaš da. dobre novine čitaš mm -hmm. dobre novinare mm -hmm. imali smo Dražena Vrdoljaka imali smo Glavana, imali smo mm -hmm. Vukmira imali smo Kršića u, u poletu, imali smo čitavu tu jednu ovaj, generaciju tek, tek smo u stvari, stasali kao jedna mlada intelektualna klasa koja je počela postajati kao u 68. ljevija od, od ljevih, uh -huh. ali ljevi u smislu idealizma, uh -huh. ali sa kapitalističkim pogledima na stvari. Uh -huh. Ja sam volio Marlboro. Uh -huh. Mislim, ja sam, ja sam... volio imati izvrsne i to po mogućnosti američke kaubojske čizme. Da. Ne? Dobre talijanske traperice. Uh -huh. Mi smo htjeli ono što kapitalizam ima. Mm -hmm. Jednostavno je bila takva filozofija i taj idealizam nas je držao da. i čini mi se da nas je formirao od tada pa do mm -hmm. kraja mm -hmm. života. Mm -hmm. Veselili smo se svakom novom filmu. Čekali od spod... tada znao. je, je, To je to. Ali i dan danas ja osjećam da si na istoj liniji. Mm -hmm. Veselili smo se svakom filmu koji dolazi. Iako smo ga morali čekati, recimo nakon festa po dvije godine da Boži, dođe u što kino. Mi je napravila paklena naranča u, u skucu, kad uh -huh. sam je prvi put gledao. Uh -huh. Sa Božedarom Alić. Ne, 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 paklena naranča film. Aha, govoriš o filmu, ja sam o, mislio predstavio i te Ili u studijenskom centru Mel Gibson u prvom Mad Maxu. Ok. Ili jasno Blade Runner. Da. Koji je meni tada bio absolute bible. Ne. Absolutno. Nevjerojatno je. Ja mislim da piše godina dje, 1990 i neka. Mm -hmm. Kao ljudi su mislili mm -hmm. da će auta letjeti, da, će, mm -hmm. da, da ćemo mm -hmm. mi tako brzo izaći iz iz, iz obaveze fosilnih goriva, mm -hmm. da će se nešto drugo događati, možda gravitacijski impuls i tako dalje. Tako da mnogo smo očekivali od budućnosti, u stvari vidimo da se budućnost vrlo slabo razvija u tom nekom smislu. Mm -hmm. Ali ono dobro je što je medicina jako napredovala. E, ljudi žive puno, puno duže. Da. I čak Ljuski ima jednu teoricu. Koju? Oko covid -a. Da čujem. Aj, ne, ne znam jel bi se. Svi... <laughs> <laughs> ajde, ajde neće niko ču. <laughs> dakle, imam osjećaj pošto je lifespan ili ti životni vijek postao vrlo dug. Da. Recimo, odiš u penziju sa 65, uh -huh. ali živiš do 90. Ili barem do 85. Dakle, to je još 20 godina nakon penzije. 20 pensije. godina. To je strahovito dugo. Dakle, Dak. država ne voli toliko puno plaćati tvoju penziju. Uh -huh. I ti Zašto? si im opterećenje i Jer je tvoju mirovinu odavno država potrošila, da. Da, da ne bi smjela. Mhm. Uh -huh pa je ljuta što ti daje tu mirovinu mm -hmm. i da im to na živce mm -hmm. i boga mi niko o tome ne govori, ali lijepo je državama došao taj covid koji prvenstveno gađa, dakle u 98% osam posto slučajeva sedamdeset pet pa nadalje. Da. Dakle, baš ta populacija koja državi, onako kao baš, uh -huh. to, to ih je svrbilo. Ne? Uh -huh. I COVID ih čisti, onako, čisti i rješava sve da, to potiho, skupa. Potiho onako, da. Da, ali s druge strane događaju se, i da je to istina, dogodilo se nešto još mnogo gore. Uh -huh. A to je Trump. Uh -huh. To je veliki divide uh -huh. u Americi kakav nije bio od vremena građanskog rata mm -hmm. u Americi. Mm -hmm. To što se je dalo vidjeti 6. sjećnja na Capitol Hillu, to je, to je apsolutno šokantno mm -hmm. i stvari više nisu iste. Jer, mm -hmm. Dakle, u 80 ti si imao dojam da postoji Sovjetski savez, postoji Amerika, Amerika, postoji Berlinski zid kao, kao, mm -hmm. kao ta, taj, taj listić na vagi. ne? Mm -hmm i navikli smo se na taj balans da supersila da, ne da danas je jasno nekako, danas da. jedna indija bez ikakve pomoći amerike ide u svemir kina mm -hmm. još, još mm -hmm. jače mm -hmm. i to što se dogodilo dakle je učinilo to da amerika više ne smije i ne može ići po svijetu i držati prodike u demokraciji Tako je. nikome da da i to je ono što se, dakle, mijenja, mm -hmm. svijet se rapidno mijenja mm -hmm. i ne znam koliko, sve prebrzo, strašno je brzo. Ako želiš, dakle, ako, ako ne shvaćaš potpuno, baš te briga što se to brzo tako događa. Mm -hmm. Ali ako želiš razumjeti ima što se to događa, malo je, malo je prebrzo. Ne je. ne vam shvatiti. To je istina. Jeste pratili ovaj inauguraciju Bajdena? Kako da ne. Mm -hmm. Govor je bio fantastičan. Da. Taj i Bajdenov govor jednostavno uči u povijest. Je, da taj čovjek je, uh, on je u godinama, mm -hmm. međutim, upravo te godine mu daju za pravo da čak neki puta može reći da, pogriješio sam, mm -hmm. nisam dobro mislio 70 ili 80 godina o tome, tome i tome, ali sada razmišljam tako, tako, tako i tako. Da. Ja se nadam. Osim toga je iskorski političar. Da. Od srca se nadam da će, da će uspjeti primiriti uh, sve to što se događa, međutim, Ajde ti primiri 75 milijuna ljudi uh -huh. koji su glasali za, za tu, tu jednu... Ali mislim da će zru. veliku ulogu igrati Kamala Harris? Ona će apsolutno igrati veliku ulogu. Tu nema govora. Za, uh -huh. Ja sam bio znenađen što je pozvao. Ja sam bio što je pozvao. Jer ona je bila vrlo oštra prema, prema Bidenu. Uh -huh. ne? Ona se htjela ovaj, protunaticati da. Ovaj, sa njime u demokratskoj stranci. Međutim, uh, mislim da je došlo vrijeme u Americi za još neku stranku. Mm -hmm. Mislim da je bilo dovoljno dualizma, kao što bi skoro rekao. <laughs> <laughs> Kako ste doživjeli nastup uh, Lady Gaga i Jennifer Lopez? Uh, vaša kolegica Josipa Lisac je rekla da je Lady Gaga pjevala korektno. A ja sam recimo gledao Lady Gagu ja ne, ne gledam uh, umjetnike, pogotovo one uh, koji su me uvjerili u svoju vrijednost. Mm -hmm. Tada im ne gledam u uh, dlaku. Mm -hmm. Ne. A Lady Gaga je takav pijanist mm -hmm. i takva pjevačica. Mm -hmm. Jennifer Lopez je jedan veliki, veliki radnik. Mm -hmm. I mi, mi ne znamo što je to. Mm -hmm. ali ja sam se recimo super zvijezdi da sam dijelio isti prostor, približio kada sam radio reklamu za jednu od velikih kineskih um, um, telefonskih kuća Dobre. i snimalo se u Varšavi mm -hmm. i ja sam bio jedan od četvoro ljudi a tu je bio i Lewandovski mm -hmm. okay. kada bih se ja odmarao on bi kao, došao bi njegov menadžer i rekao sada imaš klince iz tog i tog grada, dolaze van je bus, molim te izađi, slike se s njima, podijeli se ima autograme, on to napravi, vrati se, ne bude ni pet minuta na stolici dolaziti drugi autobus sa djecom. Dakle, ta svjetska slava, ta te vožnje džetovima, mm -hmm. ti džetlegovi, taj ogromni novac i tako dalje, ne znam koliko, koliko to želim. Mm -hmm. To je ogroman pritisak. To je, ja ovdje ipak, koliko je ja se bavim umjetnošću, mm -hmm. ja, ja vrlo profesionalno radim svoj posao, odgovaram na sve upite koji su mi bliski, mm -hmm. hvala Bogu, idioti su me prestali zvati, tako da, ali želim i živjeti malo, mm -hmm. ne želim se potpuno posvetiti tome što radim, Uh, želim biti i, i normalni čovjek. Uh -huh. Da hodam sa svojim psom, a da me ljudi ne gnjave. Uh -huh. Tako da nije to lak život, tako da ja tim ljudima dosta toga uh -huh. opraštam. Uh -huh. Nije to jednostavno. Da. U tom, uh, sad govorimo o Americi, američkom show biznisu, uh, obavezno je da um, svaki artist, mora biti showman, mora znati pjevati, plesati, zabavljati. Glubiti. Glumiti. Glumiti. To kod nas još uvijek nije tako. Pa, mislim, da, e, ja jako Ni ovaj vi plesam. nemate te vještine ja, na pozornici. Imam, ja, imam, Dobro, imate, ja, ali ja, ih ne pokazujete. Ja, ali ja bih želio pokazati. Dobro. Ja, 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 ja bih želio pokazati, ja. Znači li to vezmu? da da bi napravili neku produkciju u tom smislu, da, da jednog dana vidimo baš jednog drugo novog i drugačijeg masima sa svim tim elementima. Ako se dogodi, ovaj da neko od mojih prijatelja ili Restović ili Gonzo, ovaj mm -hmm. da me požele u filmu, mm -hmm. ja, ću, ja ću definitivno ovaj se truditi ono pokazati da se mm -hmm. ne bojim kamere. Jel bilo već takve ponude? Apsolutno, apsolutno. Već imam jednu ulogu kod Katije. Međutim, Katija nikako da dobije novac da realizira uh -huh. taj film. Uh -huh. I tu bih bio srednje vjekovni prodavač eliksira koji liječi sve. Uh -huh. eh, uh -huh. Onaj koji dolazi sa kočijom koja ima nešto slično onoj koči iz Tarantinovog filma gdje ovaj austrijski glumac dolazi sa zubom na vrhu kođi, da, da, da. Okay. Samo što bi se radilo o srednjem vijeku uh -huh. i o tim legendama, o vješticama, uh -huh. strigetama i strigonima uh -huh. u, u Istri. Uh -huh. ne? Jednom to je pa, jedan sam... naš red, renomirani redatelj Dobra. koji je htio da glumim uh, vampira iz, iz Konstantinopolisa koji je živi još danas, međutim vrlo je ambiciozna produkcija, tu, tu, tu mi se tijela dati glavna uloga. Uh -huh. ne? Žao mi je što se to nije ispunilo. Uh -huh. Moj prijatelj Gonzo, koji mi radi većinu spotova, nakon devet puta što je aplicirao. Da, sad je dobio napokon zeleno svjetlo. Dobio sam dobio. Za, se sretan radi film, toga i stalno ga ono zivkam i ono da si me zvao, da si me zvao. <laughs> Jasno, on će raditi sa profesionalcima, ali usudio bih se. Uh -huh. Usudio. Voli mi plesati. Jeste tražili da, ovaj, da pročitate scenarij? Uh, da, da. Od Katja. Katja mi je dala dio. Da, ne, Gonzo. Gonzo. Uh, da, gonzo, gonzo mi treba donijeti scenarij svaki čas. Ne zato da me uposli, uh -huh. nego da mu kao prijatelj kažem što misli. Uh -huh. Najviše zato. Uh -huh. A Ples? Ples mi ide fantastično. Da. Inače volim se baviti i crtanjem. E, volim raditi sa, sa tušem i, i vinom. Uh -huh. e, ja imam jednu tu čudnu tehniku. Dosta toga sam i napravio. E, volim raditi sa drvom. Mm -hmm. ne? Ako imam, recimo, neki komad e, recimo zaokret na stubama, gelender, Dobro. Pa, pa ide drveni, dakle, na slonjač na gelenderu i sad taj zavoj pa se ide gore. Mm -hmm. ne? Pa kad mi je rekao tip da, da to mora rukom proizvesti, da, da nema CNC stroja koji će to sad tek tako izbaciti, mm -hmm. pa sam si sam to napravio. Ozbiljno? Pa da, mislim, Super. ja sam tip ono, ja nemam uzmem komad kože i napravit ću cipelu, ne, bez ikakvog problema, Aha. dakle, ali... To je neka crta naslijeđena od nekoga genetski ili je to ne naprosto znam, neka ali samo znam Aha. da li kopam vrt, da li čistim jabuku, da li režem naranču, ja ću uvijek nastojati to raditi do apsolutne perfekcije. Uh -huh. Ja jesam ja malo uh, obsesiv, kom, kompulsiv, ne? Uh -huh. U tom nekom smislu. Što ali, ljudi ne vole? Ali ljudi, ljudi ne vole tako, Da li ja tako cijenim ljude? Ne? Uh -huh. ja, moji prijatelji nisu nužno iz show biznisa ili iz kulture. Uh -huh. e, ne znam, može biti čovjek koji radi sa rovokopačem ili... Čovjek koji je vodoinstalater ili uh -huh. čovjek koji je inspektor, da. bitno je da voli svoj posao. Jer kada voliš svoj posao uh -huh. i kada ga želiš raditi kako treba, uh -huh. tada ti u stvari ne radiš ni jednog dana u svom životu. Naravno, nego uživaš u svakom ti danu. Ti uživaš, tebi je jednostavno dobro, ne osjećaš uh -huh. to kao posao uh -huh. i to te čini rasterećenom osobom, oslobođenom stresa i svatko želi biti pored nasmijenog bića. Točno, točno. Uh, koliko je problem ili koliko je u ovim godinama čovjek, koliko ste recimo tašti? Da li se ta količina taštine danas razlikuje u odnosu kad ste bili ono mladi, nadobudni, tek ste postali zvijezda i tako dalje? Mislim da sam puno tašti bio. Kad sam bio idiot. Da, apsolutno. Ja, Ovo mi se sviđa kad sam bio idiot. <laughs> da, jer to ide uz... Znam. Jednostavno, mm -hmm. taština je nešto što ne priliči normalno obrazovanoj osobi. Mm -hmm. Čini mi se. Ja... Da sam tašt, farbao bih kosu. Mm -hmm. E, išu bih na... E, Iako za estradne zvijezde vole govoriti, oni su nemogući, teški, kapriciozni, uvijek imaju nekakve zahtjeve, uvijek su iznad, uvijek su malo povišenog stanja. Jo, ja, ja, mene, ja sam jedan tip kog recimo dovedete, na primjer, koncert je u Dubrovniku. Dobro. Mene moj prijatelj Saša doprati do moje hotelske sobe, uh -huh. ostavlja me u hotelskoj sobi i mora brinuti o mom bendu, jer o meni ne treba brinuti. Ja ne tražim da da iko o meni brine. Mm -hmm. Ja ne želim da mi se nosi jesti, ne želim da mi se nosi piti, jer ne želim ni jesti ni piti prije koncerta. Mm -hmm. U tom smislu se ljudi čude kada, jer, jer ne znaju kako, kako, kako je moguće cijeli dan nisi popio ni decilitar soka, a onda se tako daješ na koncertu. Mm -hmm. Da, ali ja to onda noću sve nadoknadim. Imam jedan vrlo čudan ritam, mm -hmm. međutim, kako Ali volim, ovo je biti. Sek fokus, volim biti sam. Na to. Volim da, biti da, da. sam mm -hmm. i, i to je to. Mm -hmm. I, I onda kada me. čovjek voli biti sam, tada ne ometa druge. Niti Naravno. drugi ometaju njega mm -hmm. i sve protiče dobro. Sve sve nekako protiče dobro. Mm -hmm. Ako se poželim društva, moj bend je uvijek tu da, da se razveseli sa mnom i vrlo često se provedemo. Međutim, nakon obavljenog posla. Mm -hmm. A ta perfekcija na koju sam naučio ljude na koncertima je jedan veliki pritisak i, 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 i taj pretislonec treba znati voziti mm -hmm. treba znati a voziti. ta svijest o tome da zapravo vaš posao vaša karijera vaš život ovisi o jednoj tako subtilnoj stvari kao što je glas takve pijem gazirana pića volim mm -hmm. piju volim jako hladno mm -hmm. Sve suprotno od onoga što... Ne smeta što, vas klima? Ne, ništa. Ne. Klima u glavu. Dakle, klima <laughs> uh -huh. u glavu, direktno. Uh -huh. Pošto negdje, od, negdje sredinom 40-ih godina, Dobra. mojih 40-ih, sam kao da je neki termostat u tijelu počeo štekati nešto. Uh -huh. I onda imam strašne vrućine. što mi bude vruće. I budu mi usred zime. Tako mm -hmm. da ja i usred zime znam upaliti klimu. Nije mm -hmm. nikakvo čudo. Mm -hmm. Sjećam se, jednom sam se vozio. Bio je porim, I sad vozimo se od opatije do rijeke. Ništa. Komadičak. Mm -hmm. ne, do zameta. I Josipa sjedi u kombiju iza nas. Ne. Jasno, Josipa je Josipa. I, ja, i njoj se smeta. I to moraš poštivati. <laughs> ali, nema klime, a bilo je zakrepati vruće. Zabranjena klima u kombiju i nitko ne smije ni otvoriti prozorčić. Uh -huh. Šta da radi? Mislim, iskočiću iz kože. Ja uzmem lepezu i krenem se hladiti lepezu. A pa hmm. iza Ali mene Josipa koja se zaštitila novinama, nekim koje je našla da je, da je čak taj sekundarni zrak od moje lepeze ne bi dohvatio. Ne bi dohvatio. Dakle, ona ima taj tip pripreme za nastup. Mm -hmm. Ja imam jedan, jedan sasvim drugačiji, ali ja mm -hmm. apsolutno poštujem mm -hmm. ovaj, bilo koga ko izlazi na stage. Radio sam sa, pogotovo sa Josipom, sam radio dosta puta i najveći užitok je bilo gledati je na probama. Mm -hmm. e, e tada shvatiš kada je nešto slobodnija, ne? kada mm -hmm. dođu ljudi, mm -hmm. tada i, i ja onako volim biti više egzaktan, ne? Mm -hmm. a baš kada si daš totalno oduška jer ima u Lisinskom troje, četvero ljudi, mm -hmm. meni je strašno, strašno zahvalen ovaj univerzumu na tim trenucima koje sam uh -huh. doživio sa gledajući. Uh -huh. a, u fazama kad vam ljudi idu na živce, kad ne želite se javljati na telefon, kad se ono morate izolirati, ja neću reći da su to neke faze depresije, ali onako neke izolacije, koliko zna to trajati i kako onda to razrišavate da se opet vratite u normalno? Kod mene to traje vrlo, vrlo kratko. Uh -huh. I to vrlo je sreće. Vrlo jer imam... Jer imam a... Em sam takav tip, Uh -huh. koji ono ne voli biti ono na dr cijelo vrijeme ne, i, I, i biti i, puta, i, i sam... ljudima da. a ja im, imam ovaj ljude s kojima sam poslano vedan, vezan ali s kojima sam i prijatelj uh -huh. i prvi će me oni već nakon 24 sata što se neću sa mnom nazvati pitati jesi li ok li, je li uh -huh. sve u redu. Uh -huh. Ali ja nikada nisam sam, o tome se radi. Ja uvijek uh -huh. imam podršku u mojoj jeni, uvijek imam uh, tu neutralnu toplinu anđela koji mi daje moj pas. Jer, jer po Mark Twainu mi smo stvarno najniža bića u univerzumu. Mi smo baš gadovi. Mi smo, ljudi su, svjesnost nam je dala da poznajemo dobro i loše. Uh -huh. Tako da kada činimo loše, mi to radimo sa predumišljem i točno znamo što radimo. Vrlo smo svjesni svega toga. Pas kad ujeda, on ne ujeda jer te mrzi, jer je to premeditirao. U njemu samo radi instinkt. Da. Kao kod Mark Twena, onaj anđeo koji je od gline napravio malo selo pa mm -hmm. u tajanstvenom strancu, pa je sve to pogazio. Mm -hmm. I dečko gleda i kaže, pa ubio si cijelo selo, a anđeo ne svača. Što mu ove govori? On ne zna što je to ubiti. On zna što je to mijenjati, transformirati. Ali ne, ne razumije riječ ubiti jer ne, ne razumije. Dobro. Da. Pasiba. Mi smo došli do kraja, ne bih A tek smo započeli oh, pričati. A tek smo se razblibetali. Dobro, morat ćemo nastaviti, ali mimo kamera. Poštovani gledatelji, bio ovo još jedan Art Cafe. Masimo Savić je bio sa nama, gledajte nas i za tjedan dana. Hvala i poštovanje.